Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nakon što je prošloga tjedna vlada donijela odluku o davanju državnog jamstva za kredit Đuro Đaković grupi u iznosu do 300 milijuna kuna, jučer je potpisan ugovor s Hrvatskom poštanskom bankom za prvih 150 milijuna. Tom prigodom u Đuru Đakovića došao je premijer Andrej Plenković u pratnji ministra financija Zdravka Marića, ministra gospodarstva, poduzetništva i obrta Darka Horvata te ministra državne imovine Marija Banožića. Nakon sastanka s predstavnicima uprave, premijer je obišao i proizvodne hale specijalnih vozila te naglasio kako su državna jamstva za Đuru Đakovića osigurana s ciljem revitalizacije poslovanja i kao podloga za restrukturiranje i dugoročnu održivost grupe. Smatramo da je ovo kompanija koja je jedna od uporišnih u ekonomskom pogledu točaka i Brodsko-posavske županije, ali i cijele Slavonije, jer ljudi koji ovdje rade, ima ih oko 860, gravitiraju u Slavonski Brod ne samo iz Brodsko-posavske, nego iz Požeško-slavonske pa i Osječko-baranjske županije. I time smo pružili ruku Đuri Đakoviću koji ima veliku tradiciju. Ono što želimo da se nastavi ovako kvalitetna proizvodnja vagona sa naručiteljima iz država zapadne Europe, te naravno i ovaj posebni dio koji se odnosi na vojni program, gdje će u godinama koje su pred nama i Ministarstvo obrane Republike Hrvatske biti jedan od važnih naručitelja poslova u Đuri Đakoviću. A nakon obilaska specijalnih vozila, članovi vlade zajedno sa svim stranačkim kolegama u Slavonskom Brodu održali su i redovnu radnu sjednicu Saborskog kluba zastupnika HDZ-a. Među sudionicima u saborske zastupnike bili su nazočni načelnici općina te predstavnici Brodsko-posavske županije, jer je cilj, kako su istaknuli iz kluba, upoznati se s lokalnim problemima, izazovima te svojim radom u Saboru pomoći njihovom rješavanju. Među aktualnim temama, osim Đure Đakovića, nametnule su se i teme rješavanja pitanja sveučilišta u Slavonskom Brodu, kao i najava izgradnje škole Milan Ambruš za djecu s poteškoćama u razvoju. Pa već smo i prošle godine i čak i prilikom izrade državnog proračuna o tim projektima razgovarali. Ja se nadam da će se tijekom godine iznaći rješenje kako bi se odgovorilo na takve zahtjeve. Što se tiče projekata Milan Amruša, on je u proračunu sa 15 milijuna kuna i županija je stavila u svoj proračun i grad je stavio u proračun. To je sad stvar osnivača, znači grada i ministarstva, da sklope ugovore, krenu u realizaciju tih projekata, tako da se puno ulaže u Brodsko-posavsku županiju. Sam projekt Slavonija, koji je ova vlada stavila u svoj prioritet, svoj interes, negdje blizu 1,5 milijardi kuna je već ugovoreno. Imamo ugovora u našoj županiji koji će, evo, zajedno sa tim ulaganjem u gospodarstvo i visoko obrazovanje sigurno biti jedan dobar generator razvoja. Unatoč strožim zakonima o obiteljskom nasilju te ratifikaciji Istanbulske konvencije, problem nasilja nad ženama i dalje je prisutan u Hrvatskoj. Svaki oblik nasilja u Hrvatskoj se sankcionira i kažnjava, no pitanje je kako i koliko. Iz udruge Brod, Grupe za ženska ljudska prava, napominju da su unatoč svemu kazne za dokazane počinitelje teških kaznenih djela i dalje preblage. Tako dokazani obiteljski nasilnik najčešće prolazi s novčanom kaznom te uvjetnom kaznom zatvora. Iz iskustva rada sa žrtvama iz udruge Brod kažu samo je jedan zaključak. Moramo reći da su kazne izrazito blage, da se tu većinom radi, znači, o zaštitnim mjerama, znači zabranama približavanja, uvjetnim osudama, znači i novčanim kaznama. Mi recimo imamo često upite zašto žene podržavaju nasilnike. Žene podržavaju nasilnike isključivo zato što su oni i dalje centar moći. Znači, vama u ovom društvu kako mi je preživjeti. I vi nastupate iz pozicija, aha, znači ja trebam preživjeti, ja se trebam solidalizirati ako ja to ne mislim i ne osjećam s nekim koji je u poziciju moći, jer ja drugačije ne mogu preživjeti u ovom društvu. Do sada su u natjecanju skupine B u Ligi Slavonije i Baranje za igrače koji su rođeni 2005. godine mlađi pred kadeti Slavonskog Broda 1946 bili bez poraza. U devetom kolu ekipa trenera Igora Kovačevića na domaćem terenu gostila je Belišće, protiv kojeg su bili apsolutni favoriti za pobjedu. Međutim, ulogu favorita u ovom susretu Brođani nisu opravdali.
Poklopilo se da im je jako nedostajao prvi organizator igre i ponajbolji strijelac Fran Carević, dok su s druge strane gosti iz Belišća bili kompletni. Osim toga, ekipa koju vodi trener Mario Koprivnjak odigrala je svoju najbolju utakmicu u sezoni, koja im je donijela senzacionalnu pobjedu sa 68-51, koju baš nitko u Belišću nije očekivao. Apsolutno sve čestitke ekipi Belišća na pobjedi, bili su bolji u svim segmentima igre. Istina je da je nama falio Fran Carević, međutim drugi igrači su dobili priliku i na neki način sam pokušao od njih izvući maksimum, odnosno da pokažu ono što znaju. Nije rezultiralo pozitivno rezultatom, ali evo, nadam se da su dečki izvukli određene pouke. Još ima puno kola do kraja, čeka nas i završnica, tako da nadam se da ćemo biti bolji iz utakmice u utakmicu. Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme, mjestimice s maglom i niskim oblacima, vjetar uglavnom slab. Najviša dnevna temperatura većinom od 2 do 5 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost, želimo vam ugodan nastavak dana.